dan, dan za... Reci nam nešto. Ispričaj nam vic. Ja sam Ivona Strapač i pjevat ću pjesmu Ovaj dan od Franke Batalić. Može, sretno. Ona je spremna. Hvala. Nema. Ovo je dan, dan za ljubav, dajem ti srce, dobro ga čuvaj, nebo nad gradom i oblaka dva. Pjevaj sa mnom da volim te ja, tvoje je rame, moja planeta, poljubac traje do kraja svijeta, milijun ljudi i muzika. Pjevaj sa mnom da volim te ja. Ovaj dan meni donosi sreću, ovaj dan zaboravit neću, ovaj dan ti i ja ko da sanjamo budni, imamo krila i svima smo čudni, ko otoka dva, negdje među zvijezdama. Predstavi nam se, molim te. Ja sam Ana Marija Križić i pjevat ću pjesmu od Cecilije Slavonijo lijepa. Bravo. Samo hrabro. Hajde. Koliko je suza kanulo na zemlju moju dragu, na sliku našu staru. Koliko je sunca dovoljno da ljeto nam se vrati, da žito se zazlati. Miljama se tuga ne mjeri, al što smo dalje više smo se mi poželjeli. Tamo gdje još uvijek spava Slavonija lijepa, tamo imam ljubav, znam da još me uvijek čeka. Usne ti na usne stavljam ruke oko vrata, jer se prava ljubav čuva ko da je od zlata. Tamo gdje još uvijek spava Slavonija lijepa, tamo imam ljubav, znam da još me uvijek čeka. Usne ti na usne stavljam ruke oko vrata, jer se prava ljubav čuva ko da je od zlata. Pa bravo. Jel vidiš? Prošlo je. Dobro da si isplakala. Pa da, ne. To super, to su suze radosnice bile, jel tako? Vidi sad, Da. ni traga. Da, suze za glasnice. Može i to biti, znaš. Ok, bila si hrabra i jako dobra. Hvala. Ja sam Benjamin Poleto i pjevat ću od Ed Sheerana Perfect. Sad mi još kaži kud ideš u školu, koji si razred? Predstavljam školu, osnovnu školu Dragutina Lermana, Brestovac. Odlično. Evo, izvoli pjevati. I found a love for me, but darling just dive right in to follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me, 'cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time, but darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my eyes. Barefoot on the grass, we're listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Da je bila glazba, bilo bi skoro perfect. Ok, bio si odličan.
Ja sam Katarina Marković, osnovna škola Zdenka Turkovića i pjevat ću Silan Bog pjesmu. Ponovi pjesmu. Silan Bog. O, dobro, silan je Bog. Može. Katarina, kreni. On u ruci drži svijet i nebeski svod, naš Bog, on je silan Bog. U sili i snazi tko je moćan kao on, naš Bog, on je silan Bog. On ti daje vječni život ili oduzima dah i bez njega ti bi bio samo pepeo i prah. Ponovno će doći bolje, povjeruju to, naš Bog, on je silan Bog. Naš Bog, on je silan Bog i kralj, nad nebom i zemljom vječna je ljubav njegova. On je silan Bog, naš Bog, on je silan Bog i kralj, nad nebom i zemljom vječna je ljubav njegova. On je silan Bog. Je li pjevaš u crkvi negdje? U zboru? Da. Pjevaš? Da. Odlično. Vidimo se poslije. Bila si super. Bog, Bog. hoćeš nam se predstaviti? Ja sam Leona Zorić iz Kutjeva, idem 6. razred i pjevat ću Try od Pink. Nice, ajde. Ever wonder about what he's doing? How it all turned to lies? Sometimes I think that it's better to never ask why. Where there is desire, there is gonna be a flame. Where there is a flame, someone's bound to get burned. But just because it burns doesn't mean you're gonna die. You gotta get up and try, try, try. You gotta get up and try, try, try. You gotta get up and try, try, try. Svaka čast. Iz takve male djevojke takav lijepi veliki glas. Super, bravo. Bog, Bog. kako si? Dobro. Dobro? Da. Sigurno? Da. Diši, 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 diši. Ajde, udahni jednom. Dobro. Kako se zoveš? Predstavi nam se. Petra Petra, kako još? Marković. A netko te već zna, tu meni viče iza. Petra Marković. Koji razred ideš, Petra? Petice. 5C. Koja škola? Osnovna škola Zdenka Turkovića. Pa što je to svi iz Zdenka Turkovića došli danas? Gdje je Požega? Nema Požege. Uplašili se ovi iz Požege. Nema veze. Što si nam pripremila? Pjesmu Kiša od Mije Dimšić. Može. Hajde. Kad kiša padne, sve se čini otužnim i da ti budem iskrena. Ponekad se ne znam nositi s tim, pa tražim način da sve brzo osušim. Ne postoji kišobran tako velik da se zaklonim od svog blata što se skupi, gdje mi je najviše stalo, pa zbog toga predaleko prema suncu putujem i ne znam puno o životu, možda ništa, možda malo, ali stvarno vjerujem da padat će sad još 3 dana, ali uvijek jednom stane. Znam da čak i glupa kiša ima svoje dobre strane i sve što sad je mokro, gdje je danas vjetar puho, sigurno će sutra biti suho. Hoćete nam se predstaviti? Prvo jedna pa druga. Ja sam Nika. Ja sam Mija. Mija i Nika, vi ćete pjevati duet. Je vas srema? Ne. Ne, dobro. Ajde onda, koju školu idete? Antona Tuna Kanižlića. Kanižlića. Ste se vi to dogovarali, šta ćete reći sve zajedno? Ne. Dobro. A dogovarali ste se za pjesmu? Da. Pjesma je koja? U ritmu me okreni. U ritmu me okreni. Vidim da ste se uskladile u odjeći. Pa onda krenimo u ritmu. Kad budete spremne. Ok.
Hajde, dečko, hvataj sunce, hajde brzo, uhvati zrak. Cure boje čokolade, dečki daju tajni znak. Na moj ručnik stavi algu, u bikini pjesak žut. Ovdje suncobrani uvijek plešu, zaigrajmo sad u krug. Volim život, u ritmu me okreni. Hajde, zašećeri, ko naranđu uberi. Volim život, u ritmu me okreni. Hajde, zašećeri, ko naranđu uberi. Atmosfera 100 stepeni, hajde dečko, dodaj gas. Sladoled na čelo stavi, cijela plaža je uz nas. Na moj ručnik stavi albu, u bikini pjesak žut. Ovdje suncobrani uvijek plešu, zaigrajmo sad u krug. Volim život, u ritmu me okreni. Hajde, zašećeri, ko naranđu uberi. Volim život, u ritmu me okreni. Hajde, zašećeri, ko naranđu uberi. Dobro. Vi ste imali tako super koreografiju. Još nitko nije imao koreografiju. Samo da vas utješim. Jel' tako? Ali jeste li nešto možda pripremile svaka za sebe? Da vas čujemo. Ha? Jeste? Da. Ajde da čujemo. Prvo ti. Ti si rekla da ćeš ti. A da ja? A ti. A da ja? Ha? Ajde prvo ti. Ja. Ko? Ti. Ajde ti. Ponekad mislim, a te dotaknem i sve što smeta na tren razmaknem. Do mjesta gdje smo opet ti i ja. Tamo gdje ne vode se ratovi, gdje sve se radi s puno ljubavi i svud se širi miris proljeća. Plešem, sunce me grije, oblak s neba se smije, sreća teče kroz moj mali stan. O, plešem, sunce me grije, oblak s neba se smije, ništa neće pokvarit mi dan. Hvala. Hoćeš nam ti sad nešto malo otpjevati? Jel mogu samo refren? Da. Da pišem s tobom iz početka, sve bi isto do posljednjeg retka. Bez straha svoju zvijezdu pratim, ne zna srce mudro zbrajati. Još jednom prvi put da volim, pustila bi opet da izgorim. Tko ne zna sebe dati, ničega se neće sjećati. Bravo. Bravo, cure, hvala vam lijepa na nastupu. Ja sam Petra I kako još? Kovačević. Aha. Ideš u školu? Da, Odlično. Gdje ideš u školu? u katoličku osnovnu školu. Odlično. Koji razred? Prvi, I šta ćeš nam pjevati? ako je vrijedilo išta. Odlično. Evo, kad si spremna, kreni. Sad kad si rekao svoje, kad ti je pao kamen sa srca i kad si slomio moje za sva vremena, pokupi stvari i idi. I ako želiš, zaboravi me, al preklinjem te ako je vrijedilo išta. Ne ostavljaj me, ko da ne ostavljaj
Petra, kako si? Dobro. Dobro. Jel te bila malo trema? Da. Je, ali trema će proći. Znaš da vas ima samo 2 iz 1. razreda, koliko sam ja vidjela, jel tako? Tako da molim vas veliki pljesak za ove najmanje. Bravo, Petra, možeš ići, hvala ti. Hvala. Kako se zoveš? Ja sam Iva Kovačević. I što još? Gdje ideš u školu, koji razred? U katoličku osnovnu školu u Požegi idem u 3. razred. A sigurno ti je Petra starija sestra, jel? Ona je mlađa. Dobro, nisam skužila odmah. Iva, šta ćeš pjevati? Ako je vrijedilo išta. I ti ćeš to pjevati. Sad ćemo vidjeti. Ja ne znam ovo sad, šta će to biti. Petra i Iva. Petra, ti nju sad slušaj. Dobro? Ajde, Iva, izvoli. Sad kad si rekao svoje, kad ti je pao kamen sa srca i kad si slomio moje, za sva vremena pokupi stvari i idi. I ako želiš, zaboravi me, al preklinjem te ako je vrijedilo išta. Ne ostavljaj me ko da ne ostavljaš ništa. Za sve što je bilo daj se potrudi, bar da se rastanemo kao ljudi. Al preklinjem te ako je vrijedilo išta. Ne ostavljaj me ko da ne ostavljaš ništa. Za sve što je bilo daj se potrudi, bar da se rastanemo kao ljudi. Ne znam, ovo će biti gadna konkurencija, ali vidjet ćemo poslije. Iva, hvala ti. Hvala. Ja sam Veronika Rosi. Dobro, Veronika, koji razred ideš? Koju školu? 6. Osnovna škola Julija Kempfa. Evo, iz Požege ste sad došli, ha? Da. Dobro. Što ćeš nam pjevati? Ako te pitaju. Od Petra Petar Graša. Raš, dobro. Može, kreni kad si spremna. Još su dlani moje noći, moji dani, bileka i karte razbacani. Na niza pute i minute žene puste, a desila se onda ti. Sad si lipota, sad si ljubav mog života, lice sreće, prvo, drugo, treće. Kad se ljubav dogodi i kad život pogodi, tu sam ja i tu si ti. Ako te pitaju, moja ljubavi, jel nam lipo, reci je, imamo na svitu sve. Ako me pitaju, moja ljubavi, jel mi fali život od prije, reću nije ga ni bilo bez tebe. Eto. Pozdrav. Pozdrav. Predstavi nam se, molim te. Ja sam Lara Di Giorgio, Dobro. Koju školu? katoličku osnovnu školu u Požegi. Koji razred? 4. 4. razred. Dobro, što ćeš nam pjevati, Lara? Fight song. Kako? Fight song. Fight song. Da, Fight. fight song. Fight. Što znači fight? Pa borba, Odlično, dobro. A što znači song? pjesma. Dobro. Onda možeš početi pjevati. Like a small boat on the ocean, standing big waves, it's emotion. Like how a single world can make it heart open. I'm not only here one match,
but I can make an explosion. And all those things I didn't say, wrecking balls, it's on my brain. I won't scream out loud tonight. Can you hear my voice this time? This is my fight song. Take back my life song. Brew one more rhyme song. My power's turned on. Standing right now, I'll be strong. I'll play my fight song. And I don't really care if nobody else believes. 'Cause I still got a lot of fight left in me. 'Cause I've still got a lot of fight left in me. Bravo. Teška pjesma, ti si ju jako dobro izvela. Hvala ti, vidimo se poslije. Doviđenja. Đenja. Jesmo li sad na kraju? Sad smo gotovi. Hvala svim velikim i malim izvođačima i pjevačima. Bili su zbilja odlični, veliki pljesak još jednom za njih. Dok žiri prikupi svoje ocjene, jedno 15 minuta ćemo napraviti kratku pauzu. Hvala vam. Sve vas još jednom pozdravljam. Jeste uzbuđeni? Znači, svi koji dobijete pozivnicu, vi ste prošli u polufinale Aurea Festa. A svi vi koji dobijete priznanje, to nije kraj, imate još jednu šansu. Jer na prvoj večeri Aurea Festa možete dobiti još jednu priliku da uđete u polufinale. Znači, danas 20 prolazi, a 20 nažalost neće proći. Ali to nije kraj, jer imate još jednu šansu da uđete u polufinale. Pa mene pripade ovaj najgori dio, je li? Znači, kod Ivice ćete ići odnosno po pozivnicu koga ja prozovem. U redu? Ne bojte se. Znači, oni koji nisu prošli, nema ljutnje, jel tako? Jer postoji šansa i onaj prvi dan. U redu? Jel u redu? O, teško je izvući iz njih riječi, ali dobro pjevaju. Idemo, onda nećemo duljiti onako kako dulje na TV-u, idemo mi to na brzinu napraviti. Vanesa Begović. Tako slobodno popratite aplauzom. Nije bilo lako stati na pozornicu. Vanesa, ostani si tu. Možeš si slobodno ostati tu. Marija Begović. Viktorija German. Arijana Haničar. Ena Alaber. Dino Derma. Domagoj Dudić. Staša Kukić. Helena Bobek. Lana Bobek. Pazite tam da Ivicu ne otjerate, pa će past malo izada. Tako. Stjepan Cvitić. Lucija Seifert.
Marija Magdalena Petrović, Ana Marija Križić. A to je Suzica, da, dobro. Zvaćemo te Suzica. Benjamin Poleto. Leona Zorić. Jedini duet danas Nika i Mija. S tim da Niku ostavljamo kao i solo izvođača, jel tako smo se dogovorili? Dobro. Petra Kovačević. Iva Kovačević. I zadnja, ništa manje važna, je Lada Di Giorgio. Ajde još jedan veliki pljesak, molim vas, za njih sve. Znači, toliko su se bojali, toliko su razmišljali kako će sve što ispasti. Je li ispalo dobro? Je. Vi koji ste ostali, nemojte biti razočarani. Rekli smo vam već. Znači, prvi dan Aurea Festa možete doći, otpjevati i tko zna, možda uđete u polufinale. Je li tako u redu? Ali nemojte da ne dođete, jer baš možete biti vi ti koji će nastupiti na Aurea Festu. Ok, nama je to bio jako težak zadatak, ali stvarno je bio težak zadatak, ali smo ga nekako obavili, zato smo malo i kasnili. Je li to u redu? Evo, ja vas lijepo pozdravljam. Tea, ako imaš ti što još reći, vidimo se dakle na Aurea Festu i sretno svima, bez treme. Pripremite si dobre pjesme, pripremite si onog u čemu ćete se pokazati kako se najbolji, najjači i gdje će vaš glas doći do izražaja. U redu? Šta da? Glasno! E tako, izvolite, a tebi prepuštam mikrofon. Hvala vam lijepo i hvala što ste došli. Još jednom hvala velika stručnom žiriju, hvala vam svima što ste došli, hvala što ste sudjelovali. Pratite na Facebook stranici ostale informacije Super glasa Aurea Festa 2019. godine. I svakako svi vi koji niste prošli, dođite nam ponovno. I pozovite svoje prijatelje koji još lijepo pjevaju, ali danas nisu mogli doći jer stignete se svi pripremiti pa ima vremena do 9. mjeseca, kraja 8. Eto, hvala vam još jednom svima.